Ustaši i partizani. E sad to je, moram malo pojasniti. Mi smo koristili listu Ustaše i partizane u izbornoj kampanji, koristio ih i HDZ. HDZ plašio crvenim vragovi, ima mi sa crnim vragovima. I mi smo tako mobilizirali naše biračko tijelo i u rovove smo istrpali, ali se ljudima, mnogima zgadilo, nisu ni za lijevo ni za desno. Razočarani protestni glasovi. I na neki način takvo ponašanje podjela Hrvatske zapravo stvara protestne glasove i stvara nepovjerenje u glavne političke aktere. A opet da toga nema. dosim do bi se drugi dogodio drugi apsurd. <laughs> Nestali bi možda kao socijaldemokrati.